Mostar u sklopu odmorišta Mostar na autocesti u smjeru juga. Dojava je da je vozilo udarilo u agregat za natakanje goriva. Požar je pod kontrolom vatrogasaca, ali još nema uvjeta da se priđe vozilu, naravno da se ne bi došlo do neželjenih situacija s obzirom da se ipak radi o zapaljivoj smjesi. Hitna je i vatrogasci su došli naravno na mjesto događaja. Nažalost, izgleda da je jedna osoba poginula, a da je više njih ozlijeđeno. Za sad znamo da su tri osobe prevezene u splitsku bolnicu. Dakle, to su informacije do sada. Ništa se više u ovom trenutku ne zna i ne može znati što se dogodilo, tko su osobe, jer kao što sam kazao, radi se o požaru, o autu koje je izgorelo, a vatrogasci još uvijek ne dopuštaju da, odnosno nisu stvoreni uvjeti da bi se počelo sa očevidnim radom.